Pozdrav prijatelji, danas dijelim s vama jedan zanimljiv kolač zvan Snickers. Za početak, u sjeckalicu stavljamo 350 g keksića po vlastitom izboru. Keksiće isipamo u čistu posudu. Na vatri rastopimo 165 g maslaca, te nakon toga rastopljeni maslac dodajemo u keksiće. Sve skupa dobro izmiješamo dok se sastojci ne sjedine. Smjesu nanesite u posudu za tart široku 23 cm, a zatim žlicom ili rukama rasporedite ili pritisnite smjesu da bude što ravnomjernija. Ohladite u frižideru oko 30 minuta do 1 sat, a dok čekate možete napraviti karamelu. Dodajte šećer u posudu na srednje jakoj vatri, neprekidno miješajte šećer i on će postepeno postati zlatne boje. Kad se potpuno otopi, dodajte omekšali maslac i miješajte nekoliko minuta neprestano dok se maslac ne rastopi. Polako dodajte slatku kremu, pomiješajte i ostavite da kuha oko minutu prije nego što maknete sa peći. Ako želite dodati sol, učinite to sada, a zatim ostavite da se ohladi. Kad se ohladi, dodajte smjesi pečeni kikiriki i miješajte da se sjedini. Preljev stavite na biskvit i pustite da se malo ohladi. Da biste napravili preljev, rastopite maslac od kikirikija i čokoladu dok se potpuno ne otope. Ja sam umjesto maslaca od kikirikija stavio Nutellu. Prelijte otopljenu čokoladu preko karamele tako da ravnomjerno prekrije sve. Za kraj, pospite malo nasjeckanih orašastih plodova ili nasjeckane Snickers čokoladice, a zatim stavite u frižider na nekoliko sati. I to je to. Ako vam se video svidio, molim vas da me zapratite. Dobar tek! Thank you.